zagrebačkoj areni održan je 7. dječji sajam. Čas da prereže vrpcu dobio je ponosan tata Krešimir. Jeste li prvi put na sajmu? Prvi put. Prvi put i odmah rezanje vrpca? Pa imam sreću, mislim, ne znam. Kako to da ste došli ovdje? Pa postao sam tata i zanima me koje stvari ima. Nešto možda mogu kupiti, ne znam. Što kažete, besplatan je ulaz ove godine? Pa, barem nešto je besplatno u Hrvatskoj. I to ne bilo što, već najveći dječji sajam u regiji, koji se održava već 5 godina zaredom, pa je tako sve bilo u znaku broja 5. 5 besplatnih igraonica, 5 glavnih nagrada, 500 djece sudionika službenog programa, 5 modnih marki na dječjoj modnoj reviji, a ni to nije bilo sve. Ove godine bi izdvojili da imamo i humanitarnu akciju koja je za djecu sa posebnim potrebama, odnosno specijalnu bolnicu Gornja Bistra. Ove godine imamo i darivanje krvi, što je jako važno. Svake godine se zapravo Hrvatski Crveni križ kao naš partner u toj akciji iznenadi koliko se zapravo ljudi javi i dobrovoljno da krv na sajmu. Na više od 5.500 kvadrata unutarnjeg i 2.000 kvadrata vanjskog prostora predstavilo se više od 120 izlagača iz Hrvatske i inozemstva. Među ostalima svoje kreativne uratke prvi put na sajmu predstavila je i mlada mama Sanda, koja je friško, točnije prije 6 mjeseci, pokrenula obrt. Kako ste uopće pokrenuli biznis? Kao trudnica. Inače se nikad nisam bavila tekstilom i takvim stvarima, ali imam malo možda urođenu tu crtu kreativnosti u sebi, koja je evo u trudnoći izašla na vidjelo i počela sam se baviti sa tim aplikacijama i sa trudničkom kolekcijom, jer sam shvatila da je veliki nedostatak odjeće za trudnice. Što ste to zapravo osmislili? Eto, ovo su aplikacije od Filca, imamo različite modele. Sve haljine, tunike, majice, šivane, na njima su naši gumbići. Svi su isti model, tako da sve aplikacije odgovaraju na svaku haljinu, odnosno tuniku. Eto, to su različite aplikacije koje se mogu mijenjati. Znači, dovoljno je kupiti jednu haljinu, tuniku ili majicu i jednu do dvije aplikacije i mijenjati tako da trudnica tokom svoje trudnoće može se igrati sa aplikacijama svojih bebica čekajući svoju pravu bebicu. Odakle ideja pak za to? Ideja za to je u principu aplikacija od Filca. Prvo je bila ideja da se zašiju. Međutim, onda otežava se pranje. Znači, mora biti kemijsko čišćenje. Zbog toga su gumbići da prije pranja možete to maknuti i normalno u mašini na 40 stupnjeva prati kao i svako drugo odjeće. Svoje mjesto na sajmu pronašao je i besplatni časopis za trudnice, mame i tate. Ima čudo mjesto, neko malo blizu, pa daleko, malo crno, malo bijelo, malo grada, malo selo. Kako nastaje časopis? Koga stvara? Znači, izdavačka kuća Latrija izdaje časopis, izlazimo 7 godina. Za nas pišu poznati pedijatri, liječnici. Znači, svi oni koji zapravo strukovno se bave sa tematikom odgoja, obrazovanja, zdravlja djece. I sve to može se pronaći u Maminom suncu. A gdje se može pronaći Mamino sunce? Časopis se može pronaći svugdje gdje se zapravo kreću trudnice i roditelji sa djecom predškolske dobi, znači od rodilišta, ultrazvuka, pedijatrije itd. Možemo ga slati na njihovu adresu. A isto tako Mamino sunce, osim tiskanog izdanja, izlazi u elektronskom izdanju, tako da ga mogu čitati isto tako online. Sajam je posjetilo više od 22.000 posjetitelja. Iz godine u godinu broj posjetitelja raste. Nažalost, brojke koje govore o prirodnom prirastu u Hrvatskoj je negativan. U 2010. godini u Hrvatskoj je zabilježen pad broja živorođene djece u odnosu na godinu ranije, što znači da je rođeno 1216 djece manje nego 2009. Najveći negativni prirodni prirast bio je u Osječko-baranjskoj županiji, a evo kakva je situacija u gradu Zagrebu. Prošla godina je ipak završila u plusu, ali ono što je važno da mi u zadnjih nekoliko godina smo zaustavili, napravili čudo u Zagrebu,
Dakle, ne samo onim novčanom pomoći roditeljima za prvo, drugo, treće i svako sljedeće dijete, gdje demografije su nam potvrdili da je samo treće dijete de facto pozitivna nula i zaista izdvajamo daleko najveći novac, možda čak i u Europi. S druge strane, izgradnja vrtića, jaslica, škola, dvorana, sve to skupa je ipak dobro do toga da smo učinili čudo i zaustavili starenje grada, da je ipak se više rodi malih Zagrepčanki i Zagrepčana nego što umre. Grad od početka, ovo je evo peti sajam i ja čestitam gospođi Kujundžić i svim njenim suradnicama i suradnicima i svakim čast da i u ovo krizno vrijeme uspijevaju uopće napraviti ovaj sajam. On je u funkciji jedne promocije i materinstva i obitelji i de facto jedan kotačić u lokomotivi naše pronatalitetne politike. Naravno da u početku smo, dok nije došla kriza, i financijski podržavali ovaj sajam. Sad su već dovoljno stasali da mogu i sami i ja im zaista od sveg srca čestitam na svemu ovome što čine. I na kraju sajma izabran je najljepši štand. To je uvjerljivo bio štand slastičarnice Slatka tajna. Vrijedni slastičari samo za ovu prigodu danima su radili slatku kuću od medenjaka. Tko je pojao najslađu kuću na laništu po završetku sajma u Areni Zagreb, ostala je tajna. Slatka tajna.